vas, poštujte distancu. Molim vas, napravite distancu. Ovo nije prosvjed protiv mjera, ovo je prosvjed protiv neadekvatnih ekonomskih mjera. Bravo Juretiću, bravo Juretiću! Govorite narode! To je riječ! Ubojice koji sjede u saboru! Majku su mi ubili prošle godine, ništa još nije poduzeto! Ljudi moji, u Hrvatskoj se dešavaju ubojstva! Samo ubojstva! Branitelji se oduzimaju život! Do kada? Mediji koji služe Plenkovićovoj guzici, koji trpaju svoje novce, zna se jako dobro šta znači cenzura medija. Građanima se osporava pravo na glas i slobodu govora, a samo nam se pamfleti i znači diktatura pruža u medijima. Jedno mišljenje. Gdje je druga strana? Gdje su poniženi? Ovršeni? Gdje ste ljudi? Moram vam reći situaciju kakva. Hrvatska je antipoduzetnička klima. Strani investitori ne žele pristupiti sa svojom financijskom imovinom u Republiku Hrvatsku. Ovdje je lopov, kriminal, ubojstva. Svaki dan vidimo šta se dešava po novinama. Poštenog poduzetnika u Šibeniku su natjerali na vidite kakav terorizam. U cijeloj ovoj priči, ko pati? Narod je taj koji plaća poreze, ne može imati ustavno pravo na rad. Veselim se da smo se skupili u tolikom broju. Prvo pozdrav svima. Veselim se da smo se skupili u tolikom broju. Ja se nadam i vjerujem da to sve da bude mirno, dostojanstveno, kako Hrvati to znaju, da se ovdje oglasimo i tražimo da nam se vrate naša ljudska prava koja su nam uzeta, građanska, pravo na rad, pravo na okupljanje, pravo na mišljenje, da pravo na jednakost, jer kao što vidite neki ne rade, neki rade, nekima je dobro, nekima je katastrofa. I predlažem da političari svoje plaće daju njima i da se svima zamijene pa da vidimo kako će onda biti.